Srdačan pozdrav i dobrodošli na Sagape kanal posvećen moći gostoljubivosti. Ja sam Sanja Krmpotić, mentorica i stručnjakinja za gostoljubivost i kako ja volim dodati za klijentoljubivost. Ovo je jedan video noćni, ali moćni i neću vam ni reći koliko je prošlo poslije pola noći, međutim nisam stigla danas snimiti ovaj video, ali sam čvrsto ga odlučila snimiti jer ga silno želim snimiti. I kao što vidite, riječ je o jednoj vrlo delikatnoj temi i o jednome pitanju i uistinu se nadam da ću uspjeti prenijeti onako kako želim da vi razumijete ovo što vam imam za reći. U svakom slučaju ću se potruditi. Naziv je videa, odnosno pitanje je jeste li sluga ili uslužitelji svojim gostima i klijentima. Ono što pokazuje iskustvo pogotovo u, nažalost, mojoj struci ugostiteljstva i turizma, je da većina djelatnika još uvijek se ponaša prema gostima upravo kao sluge. I to naravno izaziva u ljudima, u samim njima izaziva otpor, izaziva rezigniranost, međutim ne rješava problem, nego u konačnici samo onda ispadnu rezignirane sluge koje odbijaju goste. Tako da s jedne strane imamo nezadovoljne djelatnike, s druge strane nezadovoljne goste, jer naši gosti i klijenti, to je nešto što je jako važno imati na umu, su uvijek odraz i ogledalo onoga što se zbiva u nama. I ako niste u turizmu i ugostiteljstvu, uvijek naglašavam da uistinu nije važno, s obzirom da nema neke razlike između turizma i ugostiteljstva i ostalih uslužnih djelatnosti u onoj srži, a vjerujem da vi koji redovito pratite ova videa itekako to znate. U svakom slučaju ipak vi to preokrenite u svojoj djelatnosti, obzirom da uistinu nije važno što radimo, naravno dokle god je to legalno, etično i moralno, nije važno kojom vrstom posla se bavimo, odnosno na kojoj razini hijerarhijske ljestvice taj posao, nego je ono što je presudno kako će nas naši gosti i klijenti percipirati je upravo naš stav prema poslu, odnosno naša težnja ka izvrsnosti. Zato imam jedan fenomenalan primjer iz butik hotela i restorana u kojem sam radila, gdje smo imali jednu gospođu koja je bila čistačica, sobarica i pomoćna u kuhinji. Naravno, uvijek je to tako u malim objektima gdje nas zapadne više funkcija, što je sasvim u redu, s obzirom da onda možemo puno bolje i upoznati širinu posla i savladati naravno taj posao puno kvalitetnije. U svakome slučaju gospođa je radila poslove koji su oni poslovi na najnižoj ljestvici hijerarhije. Međutim, s obzirom na njezin stav prema poslu, počev od njezinoga izgleda, uvijek uredne uniforme, frizure, načina na koji se s poštovanjem obraćala prema nama kolegama, prema gostima, a o rezultatima izvrsnosti njezinoga posla da i ne govorim, ja sam u njoj uvijek, znači nisam nikada vidjela u njoj ni čistačicu, niti spremačicu, niti pomoćnu, nego uvijek vrhunskog profesionalca. I do današnjega dana jednog od najvećih profesionalaca i mojih najvećih uzora u mom poslovnom životu. Tako da evo, draga Moravka, moj duboki naklon. Vjerujem da evo ovaj primjer, ako se ikada razmišljate, pa moj posao nije toliko važan, pa on je toliko malen, pa on je toliko beznačajan, uistinu nije važno koliko nam se posao činio malim i beznačajnim, mi smo ti koji mu dajemo svrhu, koji mu dajemo značenje. I upravo ovisi o nama na koji način ćemo pristupati tome poslu i težiti ka izvrsnosti. Pri tome, ono što volim uvijek naglasiti, pri tome ne mislim na savršenost, nego upravo prema tome da najbolje moguće u tom trenutku obavljamo svoj posao. Isto što ja sad u ovome trenutku snimam video, rekla sam vam već da je ono prošlo poprilično nakon pola noći, vjerovatno neće biti onakav kakav bi bio usred bijeloga dana, međutim u svakome slučaju ja ću se potruditi da on bude najbolji mogući i da vam prenesem onu poruku koju vam želim prenijeti. Ono što mnogi još uvijek nisu svjesni je da mi sami definiramo sebe, hoćemo li biti sluge ili ćemo biti uslužitelji. Mi sami sebe definiramo
kroz naš posao, odnosno kroz način na koji mi obavljamo taj posao. Inače, na tome putu osvještavanja meni je također isto trebalo za to vremena, s time da sam nekako davno primijetila da ima tu nečega i onda kada sam osvijestila počela sam primjenjivati, a sada i kroz svoje edukacije i kroz predavanja i kroz ova videa prenosim dalje, pa evo dokle god to daleko stiglo i hvala vam lijepa i na podršci u tome. Inače, jedan od na tom mom putu osvještenja, jedan od koraka je upravo bio i film Miroljubivi ratnik, kojeg inače možete pogledati na YouTube-u. To je inače jedan film koji je davno snimljen prema istinitoj priči o jednom svjetskom šampionu gimnastike koji je doživio saobraćajnu nesreću i nije se mogao više baviti sportom. Naravno da je taj mladić upao u depresiju i sticajem okolnosti, iako ja uistinu ne vjerujem u slučajnosti, došao je do jednog starca, do jednog mudrog starca koji je bio vlasnik jedne male benzinske pumpe u mjestu gdje je taj mladić živio. I taj starac mu je stalno govorio životne mudrosti koje su ovog mladića i iritirale, jer uvijek je nekako on naravno pogađao u ona mjesta koje su njega bolila i ima jedan fenomenalan dijalog koji nakon što sam ga ja čula nekako mi se tako urezao da uvijek ga primjenjujem, vjerujem da ću ga zauvijek primjenjivati u svome postu i svome pristupu prema onome što radim. Ja ću vam sada taj dijalog pročitati da ne improviziram, čisto kako bi vam uspjela u potpunosti prenijeti. Naime, u jednoj od tih situacija gdje je mladić onako bio iziritiran sa onim što mu je ovaj starac poručivao, rekao je: ako ste tako pametni, kako to da radite na benzinskoj pumpi? I starac je odgovorio: ovo je uslužna postaja, mi nudimo usluge, ne postoji više značenje od toga. Na što je mladić podrugljivo upitao: šta od točenja benzina? A starac je odgovorio: od služenja drugima. Fenomenalno. Znači, koji god posao mi radili, koliko god nam se on činio beznačajnim i malim, mi smo ti koji mu zapravo dajemo svrhu, koji mu dajemo značenje, jer ako naš posao ne služi drugim ljudima, onda nam je taj posao apsolutno uzaludan. I ako upravo na takav način pristupamo svome poslu, da kroz njega činimo nešto dobro i lijepo za drugu osobu, onda to i postaje izvor zadovoljstva i nama koji pružamo tu uslugu i koji činimo taj posao. Barem je tako u mome poslu. Vjerujem da ste imali barem jednu situaciju u svom radnom vijeku gdje možete potvrditi ovo o čemu vam ja govorim. A kada to osvijestite i počnete uistinu svjesno primjenjivati, onda vam se upravo takve okolnosti nekako i posloži i upravo ovakve situacije koje potiču i zadovoljstvo u vama samima. Znate ono kada idete kući pa kada ste tako zadovoljni sa tim radnim danom, odnosno kada ste zadovoljni sa onim što ste postigli i što ste pridonijeli, ne samo za sebe, nego upravo za druge ljude sa kojima ste taj dan bili u kontaktu. Bilo da se to radilo o gostima i klijentima, bilo da se radilo o vašim kolegama. I onda još u konačnici, kada smo toliko zadovoljni, smo i za to i plaćeni, dićete bolje. Inače, svako svoje predavanje, svako svoju edukaciju završavam sa jednim sloganom koji moguće da sam već spominjala u ovim videima, redovito spominjem, kao što sam spomenula, u svojim edukacijama i predavanjima. Inače, renomiranog hotelijera Horsta Schulza znam da ga jako puno spominjem i u ovim videima, a to je slogan: mi smo dame i gospoda koji uslužujemo dame i gospodu. A hoće li nas naši gosti i klijenti percipirati kao dame i gospodu ovisi isključivo nama, o načinu na koji mi pristupamo svome poslu, onome što radimo i naravno o načinu na koji pristupamo drugim ljudima. U tome vam mogu jako pomoći također i ova videa i ono što bih htjela još spomenuti je da smo mi ti koji definiramo sebe na način da ako odlučimo biti prosječni, posljedica toga je da ćemo biti sluge našim gostima i klijentima. Međutim, ako definiramo sebe kao dame i gospodu kojima je struka profesionalno usluživati,
to je jedna sasvim drugačija percepcija. Ne samo percepcija gosta i klijenta prema nama, nego i percepcija nas samih prema nama i prema onome što radimo i prema našem poslu. Kao što sam rekla, u tome vam uistinu mogu pomoći ova moja videa, preporuke iz ovih videa, naravno ako ih primijenite i vjerujte mi, izdvojit ćete se i to jako brzo ćete se izdvojiti od prosjeka, jer ljudi će to itekako primijetiti. I pogotovo je vrlo važno već od samoga prvoga kontakta, jer kao što znate, šansu za ostaviti prvi dojam imamo samo jednu i već na temelju tog prvoga kontakta, na temelju našega stava, našega izgleda, našega pogleda, našega pozdrava, riječi kojima se obraćamo, osmijeha, riječi kojima se obraćamo našim gostima i klijentima, naši gosti i klijenti stvaraju dojam o nama i već na temelju tog prvoga dojma oni nas već stavljaju u onu kategoriju profesionalca ili ne, ili neprofesionalca. Pa potrudimo se da upravo taj dojam bude pozitivan i da upravo takav pozitivan dojam i sačuvamo kod naših gostiju i klijenata do kraja i potaknemo ih da nam se ponovno vrate, jer upravo lojalni gosti i klijenti su temelj uspješnog poslovanja. I u konačnici ponašajmo se tako iz razloga jer mi smo ipak dame i gospoda koji uslužujemo dame i gospodu. I evo, na kraju ovoga videa, poštovane dame i gospodo, uistinu se nadam da sam uspjela prenijeti ono što sam htjela prenijeti i kako bih pridonijela upravo izgradnji, pogotovo se to ja jako trudim u ugostiteljstvu i u turizmu, gdje nažalost je poprilično izgubljen dignitet ove struke, ali vjerujem, uistinu vjerujem da je moguće ponovno izgraditi dignitet i onako ono što se kaže čovjek po čovjek i evo djelatnik po djelatnik, osoba po osoba na koju nastojim utjecati, nadam se evo najpozitivnije moguće. I tako da, poštovane dame i gospodo, zahvaljujem se na posjeti mom Sagape kanalu, srdačan pozdrav i dođite mi